Loza Šubića Bribirskih prva je plemićka obitelj hrvatske krvi koja 150 godina nakon Trpimirovića u drugoj polovici 13. i u prvoj polovici 14. stoljeća pod svoju vlast okupljaju teritorij južno od Save do Jadrana, te od Istre na zapadu do Drine na istoku, ušavši prvi put u povijesti u teritorij istočno od rijeke Neretve. Naša je zadaća prikazati njihovu ulogu u tom razdoblju hrvatske povijesti. Dajem riječ komunikator za Biograd na moru. Ovdje je komunikator za vrijeme kralja Petra Krešimira IV. Molim tvoje izvješće o Šubićima toga vremena. Draga Marta, prema mome nalazu u vrijeme boravka kralja Krešimira IV. Na njegovom dvoru kao postanik boravio je izvjesni Gurec iz obitelji Šubića. To je u to vrijeme najpovjerljivija uloga. Sve su spletke toga doba vezane uz privatni život vladara i zato nije čudo što kralj Gudeca za vjernost u službi nagrađuje Bribirskom županijom, početnim i najvažnijim uporištem ove hrvatske velikaške obitelji. Lora, jesi li istražila ulogu Grgura II. Šubića? Obavila sam posao. Ovdje u prvoj polovici 12. stoljeća knjez Grgur II. Bribirski. To je prijelomno vrijeme za jedinstvo obitelji Šubića. Naime, unutar roda pojavljuju se borbe za dominaciju. Njegov najopasniji suparnik je Višan Šubić, kojem je povjeren utvrđeni grad Zvonigrad na Zrmanji. Grgur je Višana pozvao Bribir radi dogovora o podjeli vlasti unutar Bribirskog knještva, ali Grgur je na okrutan način ubio Višana, izjavići kako zaslužio takvu milost budući da ga je već duže vrijeme izazivao kao neprijatelj. Tako se Bribirska loza prvi put našla u rukama jedne obitelji. Juraš, jesi li tražio onos kralja Andrije II. Kneza Domalda i Grgura? Andrija II. Nakon ne baš slavnog povratka iz križarskog rata je potporom najmoćnijem čovjeku toga doba, knezu Domaldu, i počinje se oslanjati na Šubiće Bribirske. Ali ja nisam Juraš, ja sam Jure i se javio s tronog Biograda gdje se u prošlosti krunili hrvatsko-ugarsko kraljevstvo. I Trogir, i Split, i Klis su na početku tog 13. stoljeća u Šubiće Bribirske. Samo Šibenik dvoji između njih i dom. Morena, situacija s kraljem Belom IV. Je tragična i komična, zar ne? Tako je, kolegice. Kralj bježi pred Mongolima kroz Ugarsku i Hrvatsku. U Klisu mu umiru djeca. Korist iz toga izaće Šubići jer im je Bela IV. 1251. godine darovnicom kao zahvalu za spas od mongolske opasnosti u nasljeđe daje Bribirsko knještvo. Kao što nam slika govori, zajedništvo je najvažnije, a ključna osoba projekta Šubić u središtu je Pavao. Dakle, tri povezana brata čine tu udarnu snagu Šubića. Istina, to bi se danas nazvalo nepotizam, ali povijesna distanca opravdava njegove postupke. Osim toga, on je strpljiv. On ne ide u projekt bez informacija o trenutnim i dugoročnim posljedicama. No on zna kako je u čekanju prolazi vrijeme. Zato traži saveznike do vremena konačne realizacije svojih planova. Mađarski velikaši Gutkeledi i dinastija Arpadović velik su mu oslonac. Na prve potpuno računa, ali Arpadovići su preblizu pa bi ih valjalo zamijeniti vladalačkom kućom koja je udaljena od Hrvatske. Pavao zna kako na rješenja odnosa izvan njegovog političkog utjecaja mora čekati, ali u zoni svog političkog interesa mora odmah djelovati. Bribiri i Skradi nisu na moru, a more je izvorište gospodarske i vojne moći. U tom smislu Šibenik mu je najbliži. Grad mu se nudi jer traži biskupa, koji će mu donijeti status grada. Ali Šibenik ne može rasti ako je Trogir ne oslabi. I još nešto, ne manje važno za Pavla. On izvrsno procjenjuje kada je u povoljnijem, a kada u nepovoljnijem položaju u odnosu na svoje potencijalne saveznike ili neprijatelje. U tim procjenama Pavao se nikada nije prevario. Složna braća vladaju Ninom, Kninom, Posedarjem i Omišem. Anđelina, jesi li istražila ulogu kraljice Marije Anžuvinske?
vesela sam jer se u igru miješala žena. Naime, kraljica Marija Žuvinska, koja je u rodbinskoj vezi sa Šubićima preko dinastije Arpadovića, šalje žito banu Pavlu I, dok na njegovom teritoriju vlada glad. Istodobno podupire ga u nastojanju da uzdignu Šibenik na rang biskupije. Uz to pismeno mu potvrđuje vlast nad čitavim teritorijem nekadašnje kraljevine Hrvatske. A 1298. godina. Ispriča me Bruna zbog neljubaznosti, ali stalno me zagolica na spomen te velike godine. Grad smo. Nakon desetljeća borbe, konačno je zaslugama baš Pavla Šubića stigao prvi biskup. Princ Karlo Martel krenuo je put Splita. Dometnula bih izvješću iz Napulja budućeg kralja Karla Žuvinca dočekao je ban Pavla, ali ban ga ne prati u Grosku. On čeka razrješenje odnosa između Arpadovića i Žuvinaca jer jedni i drugi trebaju Pavla. Molim vas izvješće o odnosima Stjepana Kotromana i Šubića. Kolega, Šubići su uspjeli. Pavao 1305. godine uz titulu bana Hrvatske nosi naziv gospoda Bosne. Pavao je osobno vodio akciju na Hum, današnju Hercegovinu, te ga zaposlio. Što su pročitale tvoje plave oči u Zadru, Viktorija? Ne da s podozrenjem letačkom vlašu bilo je veliko, a Šubići su bez mornarice. No oni imaju svoje metode. U samoj Veneciji ugledni Mlečanin, njihov rođak Tiepolo, pokušava pobunom oslabiti letačku republiku. I papa je zbog neposluha iz crkve isključio republiku. U spletu tih okolnosti u ožujku 1311. godine započinje pobuna u Zadru. Šubići ulaze u grad, a Mladen II. Pavlov sin postaje knjez grada i princem iz Dalmacije. Mlečani će pokrenuti rat za povratak Zadra, ali... Prijelom za Vribirca dogodio se ovdje, u crkvi Svete Marije u mauzoleju obitelji. To je pokopan vrhunac moći Šubića. Prilike u Veneciji su se poboljšale. Papa je povukao isključenje Venecije iz katoličke crkve, a Mladenova pozicija u Zadru sve je gora, ali većina stanovnika je uz Vribirce. Petra, jesi li istražila kakva je osoba ban Mladen II. Šubić? Dječji crtež o tome govori bolje nego tisuću riječi. Ipak, dugogodišnje vladanje u ime jedne obitelji donose nerealnosti u procjenama. Zato Mladen II., za razliku od oca Pavla I., nije strpljiv. On naprosto kao da živi u oblacima. Iako više ne mora dvojiti između dvije vladalačke kuće, on ne procjenjuje prave nakane Žuvinaca. Istodobno, umjesto da u stu svojaču opasnost gradi čvršće veze s podložnjima, oni se više utereće nametima, a dogovori suradnju ruši samovoljnim odlukama, pogotovo u dalmatinskim gradovima naviknutim na samoupravu, reguliranu kroz gradske statute. I na osobnom izrađivanju on je proturječan. Verbalno, vjersko mu je u prvom planu, ali u praksi on želi više vlasti. Želi dulji životni vijek. Ima osobnog liječnika. Tako Mladen II. Gubi ljude na koje je pokojni Pavao uvijek mogao računati. Čak mu i braća okreću leđa. Mladen je došao u sukob s Trogirani. Postaje popustljiv prema krivovjercima, kršćanima, te ga papa kori. Aneta, ispričaj me. U Šibeniku je bio pravi krvavi pir. Nakon što je koza Ilen, vođa Mladenovih protivnika u Šibeniku, umro u tamnici, ban Mladen daje smaknuti i njegovu braću. Ovdje u središtu Nelipića okupili su se urotnici protiv Šubića Bibijski, velikaši Mihovilovići iz Livna, Kurjakovići iz Udbine, a Mladenov brat Pavao II. I Trogi zatražili su pomoć Venecije. Kralj Karlo Anđuvinac ukida Šubićima nasljedni banski položaj, imenovavši slavonskog velikaša Ivana Babanića za novog bana. Čim je novi ban došao u Dalmaciju, Mladen II. Šubić 1322. godine doživljava poraz kod Šibenika. Iste te godine kod Blizne, Mladen II. Šubić, njegov brat Juraj II. Poljičani i Vlasido Nogu su potučeni. Tužan kraj za veliku hrvatsku obitelj. Moja Aneta.
A sudbina Mladena drugog? Posljednji put je viđen ovdje. Kralj ga je domamio i tamničio. Od tada mu se gubi trag. Nestankom bana Mladena drugog, Šubići gube moć. No, oni su odigrali ujedinjujući čin za hrvatski teritorij. Posljednji veliki čin sa Šubićima dogodio se 21. srpnja 1347. kada je Gurgur Šubić predao utvrdu Ostrovicu kralju Ludovigu I. Anžulincu u zamjenu za Zrin u današnjoj Maloni. Ludovik I. zauzećem zadnjeg uporišta Šubića Virgilskih otvara put do Zadra, glavnog mletačkog uporišta. 11 godina kasnije, 1358. Zadarskim mirom, cijela Jadranska obala dolazi u sastav Hrvatsko-Ugarske države, a Dubrovnik, koji se tada prvi put našao u sustavu Hrvatsko-Ugarskog teritorija, dobio će stati dio integrirane Hrvatske. Eto, to je naše viđenje o Šubićima Bribirskim. Još samo priopćenje svim komunikatorima i izvjestiteljima. Sastanak u Šibeniku 21. srpnja 2015. godine u 8 sati ispred osnovne škole Vidici. Nakon toga obilazimo sve lokacije obrađene u ovom projektu.